I napokon je došao onaj trenutak u mjesecu gdje pričam o mom najdržem projektu. Naravno, radi se o istom kao i zadnji put, pa ako ste pratili, već znate o čemu je riječ i gdje vas vodim. A svi koji ste novi i možda još ne znate, evo nekoliko detalja. Tema je zapošljavanje osoba iz ranjivih skupina. Da bi vam to najbolje prikazala, imala sam prilike posjetiti jednu prekrasnu farmu gdje radi Emilija. Jedan dečko iz moje generacije koji je spletom okolnosti završio invalidskim kolegom. Imao je stvarno različitih problema za naći posao. Vjerujem da sa mnogima ni sami niste upoznati, ali donosim priču gdje će i on sam reći nekoliko crtica iz tih izazova. Danas ima prekrasno radno mjesto, prekrasno je okruženje i priroda i još su divni ljudi koji rade s njim. A meni je upravo želja prenijeti tu priču da vidite koliko je važno imati ljude koji su otvorenog uma, prvenstveno osoba koja je poslodavac i spremna zaposliti osobu iz ranjive skupine, a onda imati cijelu jednu ekipu kolega koje će to sve podržati, jer to je proces. A s druge strane, donosim i priču samih kolega, ali za koji dan. Izrada ovog videomaterijala su financirana je sredstvima iz Europske unije i iz Europskog socijalnog fonda za projekt razvoj i podrška razvoju održivih modela zapošljavanja ranjivih skupina na urbanom području Pula. Ovo je Emilio, ako nismo do sad predstavili. Posebno u ovoj priči što je on sad zadovoljan na svom radnom mjestu, ali prije toga idemo popričati kako se zapravo sve ovo izdogađalo. Jer Emilio nije od početka bio u kolicima, je tako? Je, tako je. Ajde, ispriči ti nama kakav si ti život vodio, šta se tu dogodilo? Volio izlaske i prije nekih 9, sad će skoro 10 godina, sam imao nezgodu gdje sam... Ograda mi se zdrmala i sad 4. kata sam pao. Izgubio kontrolu i ne znam, više se niti ne sjećam što je. Znam da si sad na nekom lijepom mjestu i o tome ćemo svakako pričati jer je potrebno pohvaliti poslodavca i tvoje kolege. Ali daj mi, molim te, reci više na temu onog što je bilo prije, ovog dobrog iskustva. Svi su ti govorili ono da preko projekta nekog da se zaposliš, obećavali su ti, jedan kad su vidjeli da moraju malo preurediti prostor, treba malo novac uloviti, da se rekao da im se ne isplati to. Uvijek su obećavali i na kraju niste ni javlja, ono zoveš ih za posao, da vidit ćemo kad sezona završi pa ćemo te onda kao nazvati jer sad nam je gužva, ne stignemo to preurediti zbog gužve velike i puno posla. Uvijek misle da ti to ne možeš raditi jer se vide ovako, a niti ne da priliku, niti da se do ti dokažeš da vidiš šta ti možeš, onda kad te vidi ovako on ti kaže ti ne možeš ono. Jednom sad mogu sve, jer je moj poslodavac mi dao priliku. Krenem iz Pule, kod škole Šijane, čekam autobus. Kod mene u kvartu se znači, da. Dobro. Čekam autobus i onda dođem tu u Vodnjan. Onda se vozika malo do radnog mjesta, do farme ili do muzeja. Onda nekad bavim se i prodajom cvijeća u muzeju. I tu imamo i razne terapije sa ljudima, autizam, i onda tu ljudima terapiju da pobjede strah od života.